ovdje na Cvjetnom pod nazivom Hrvatska zemlja Nikole Tesle odlučili smo prezentirati građanima sve ono najbolje na području e-mobilnosti. Možete vidjeti električna vozila, građani su mogli razgledati i provozati električne bicikle, električne skutere, mogli su vidjeti primjerak jedne električne punionice. Znači, u duhu Nikole Tesle, ne doslovno njegovim likom i djelom, već u njegovom duhu, obzirom da on predstavlja sve ono inovativno, sve ono pametno i pozitivno, odlučili smo građanima prezentirati ono što je trenutno, ajmo reći, najnaprednije, a to su električna vozila. Ovdje danas na Cvjetnom ste mogli vidjeti 3 modela Tesle, Tesla Model S i Tesla Model X. To su vozila inače američkog proizvođača Tesla Motorsa, koji je uzeo ime našeg Nikole Tesle. One se proizvode inače u Americi, ali za Europu se proizvode u Nizozemskoj. Jer ponavljam, bez punionica nema ni električnih vozila. Trenutno imate oko 150 punionica za električna vozila diljem Hrvatske. Kako je onda Ducati najesti kad su dijelovi? I to čat tamo. Svaka čat. Dobro, inače, kući, to je...